50. svećenička skupština Zadarske nadbiskupije održana je u Zadarskom sjemeništu Zmajević. Okupila je zadarski kler, kojemu je zadarski nadbiskup Želimir Puljić predstavio rezultate predsinodalnog anketnog istraživanja o stanju u nadbiskupiji. Mi smo pretprošle godine, pri kraju same godine 2020. iz ordinarijata poslali svim župnicima u nadbiskupiji 8 pitanja. Htio sam naime vidjeti realno stanje na terenu. A ta pitanja se tiču rada s mladima, ministrantima, s duhovnim pokretima, molitvenim zajednicama, pučkim pobožnostima, sve ono što je zapravo bitni sastojak, kako smije tako reći, bitni dio pastoralnog župnog života. Nije zabrinjavajuće, ali je poticajno da može biti bolje. U tom kontekstu mi je drago da ćemo moći danas svi zajedno vidjeti, čuti kakvo je stanje i što nam je činiti u pastoralnom radu. I drago mi je da se to dogodilo prije samog ovog sinodalnog hoda, jer ovo će nam sad pomoći da još intenzivnije krenemo tim putem sinodalnog hoda, razgovora, dogovora, pregovora i rada u vidu onoga što je, kako tako lijepo slikovito rekao Papa Franjo, idemo zajedno čuti jedni druge, a svi skupa čuti Duha Božjega koji nam govori u ovom vremenu. Da čuju i svoga pastira ili da se međusobno svi čujemo i da onda zajedno čujemo što to Duh Božji poručuje sada crkvi svoje Zadarskoj. Nadbiskup je predvodio i misno slavlje u sjemeničnoj kapeli. Govorio je o faktorima koji ranjavaju i razbijaju svećeničko zajedništvo prema poticajima Pape Franje. To je osjećaj nezamjenjivosti koji se rađa iz patologije moći i narcizma. Radi se o pojedincima koji su umišljeni i zaljubljeni u vlastitu sliku, pa ne vide Boga na licima slabih i potrebnih. Takvima bi, kaže Papa, posjet groblju mogao dobro doći i pomoći da na spomenicima otkriju imena tolikih ljudi koji su također mislili da su besmrtni i nezamjenjivi. Druga rana je slaba koordinacija. Kada pojedinci proizvode paralelnu buku, veli Papa, jer nema suradnje timskog rada, takvo stanje pogoduje klimi samoživosti i individualizma. Događa se da noga rekne ruci ne trebam te, a ruka glavi ovdje ja zapovjedam. Takva klima razbija zajedništvo i, veli Papa, uzrokuje sablazan u crkvi. Zajedništvo svećenika ugrožava i bolest zatvorenih krugova, gdje pripadnost skupini postaje jača od pripadnosti samom Kristu. Malo pomalo, to se kaže, on pretvara u rak koji prijeti skladu tijela. Kraljevstvo razdijeljeno opustjeće i kuća će na kuću pasti. Papa Franjo ističe i opasnost svjetovne dobiti. Kada apostol pretvara službu u vlast, i zato često čujete njega kako govori protiv klerikalizma. Nije to protiv svećenika, nego protiv ovakvog stava gdje se služba pretvara u vlast, a vlast u robu za stjecanje svjetovne dobiti ili moći. Takve častolepce on naziva jadnicima. Dijecezanska duhovnost uključuje trajne i normalne odnose s drugim svećenicima i biskupom. Odnos prema biskupu je neminovan i bitan za dijecezansku duhovnost, jer svećenik ne može postojati bez biskupa, niti djelovati odcijepljeno od njega. Može netko reći kako s biskupom nekako ide, ali sa svećenicima i tim svećeničnim skupovima nikako. Tamo ne idem jer se tamo glupostima raspravlja. Tko tako rezonira i ponaša se, njemu nedostaje taj osjećaj dijecezanske duhovnosti. Ogovaranje, ljubomora i zavist zapreke su dijecezanskom zajedništvu. Papa Franjo udario po neprijatelju takvih odnosa, pa je nazvao tračevima, koji su zapravo znak duhovne praznine i oboljenja. Jer truju zrak koji udišemo i prepreka su duhovnom i plodnom ozračju dobrih i trajno pozitivnih odnosa. Nije bez razloga takve nazvao sijačima kukolja. Nazvao ih hladnokrvnim ubojicama dobrog glasa svojih kolega, pa pozvao sve da se čuvamo toga terorizma ogovaranja.